Dokumenti. Petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u prve listopadske argumente Hrvatskog katoličkog radija. Uz današnji Međunarodni dan starijih osoba govorimo o tome kako spriječiti usamljenost i izolaciju starijih osoba uslijed pandemije COVID-19. Mogu li djelatnici u domovima za starije osobe odgovoriti na sve njihove potrebe? Jesu li uskraćena prava starijih osoba u posljednjim mjesecima i kakav je odgovor crkve na ovu situaciju? Ja sam Ivan Taševa, odgovore na ova pitanja tražit ćemo s našim gostima. U studiju pozdravljam gospođu Loru Vidović, pučku pravobraniteljicu. Lijep vam pozdrav. Dobro jutro. Gospođu Šteficu Karačić, ravnateljicu Doma za starije osobe Centar. Dobrodošli. Dobro jutro. I Anitu Dučkić-Sertić, psihoterapeuticu iz obiteljskog savjetovališta Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Lijep vam pozdrav. Dobro jutro. Vama, dragi slušatelji i gledatelji, podsjetnik da video prijenos argumenata možete pratiti uživo na našoj Facebook stranici, tamo ostavljati svoje reakcije, komentare i pitanja, a pisati nam možete i SMS poruke na broj 099 460 9988. Prije razgovora s našim gošćama odlazimo kratko na sam jug Hrvatske do dubrovačkog biskupa Mate Uzenića, kojeg ćemo telefonski uključiti. On je predsjednik Vijeća za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije i povodom ovog današnjeg dana uputio jednu poruku. Monsignore Uzeniću, čujemo li se? Čujemo se. Dobro vam jutro. Dobro jutro vašim slušateljima. I vama, hvala Isus i Marija. I gostima u studiju, da. Evo ga, posljednjih dana i tjedana zapravo mnogo se govori i o starijima i o domovima umirovljenika kao mjestu i žarištu zaraze koronavirusa i brojni su smrtni slučajevi upravo u toj populaciji. I vi ste u svojoj poruci koju ste jučer uputili u javnost iznijeli dva dvojbena momenta s tim u vezi koja su primjećena u svijetu. Pa možete li reći o čemu je riječ vezano uz jačanje eutanazije i uvođenja robota? Pa, o samoj eutanaziji je ovih dana izišlo jedno pismo Kongregacije za nauk vjere Samaritanus Bonus, koje govori o brizi za osobe u kritičnoj fazi života i na kraju života. Pa bi ja evo preporučio više da se možda ta tema pokuša obraditi na taj način, s druge strane da se to pročita i prouči, osobito oni koji su kao pastoralni djelatnici, ali i kao oni koji su liječnici i medicinske sestre zaduženi za osobe u toj posljednjoj fazi života. Što se tiče samih uvođenja nekih novih praksa da se brinu za starije osobe roboti. S jedne strane je to inicijativa koja pokušava sačuvati bolesne osobe, starije osobe od zaraze. Međutim, problem takvih inicijativa je što nedostaje osobni fizički kontakt, a to je ono što je starijim osobama itekako potrebno. Pa evo, u sve te tehničke mogućnosti koje trebamo pozdravljati, trebamo tražiti neke druge načine da ipak starije osobe osjete da su blizu, da one nisu i da se ne shvate i da im mi ne poručimo da su nam neki problem, nego da nam je stalo do njih, da vrednujemo njih i njihov život i onaj doprinos koji oni u ovoj dobi
daju i mogu dati društvenoj zajednici. I vaše vijeće je uputilo taj poziv da, naravno, poštujući fizičku distancu i štiteći i pazeći na zdravlje svih starijih osoba, ali ne dopuštajući socijalnu distancu, u tom kontekstu vi ste pokrenuli kao vijeće dvije inicijative. Možete nam reći malo detaljnije o tome? Pa evo, prije svega smo pokrenuli inicijativu Zagrlimo starije osobe pjesmom, na način da klape, ali i drugi vokalno-instrumentalni sastavi u dogovoru sa odgovornim osobama u domovima dođu pred domove i preko pjesme Zagrle starije osobe poruče im da su evo blizu za njih. I to je sad to lijepa inicijativa koja onda i same starije osobe potakne da na pjesmu i zagrljaj pjesmom uzvrate pjesmom i zagrle također i one koji su ih došli zagrljiti pjesmom. Evo, mislim da je to jedna od ljepših inicijativa koja evo, pokušava prebroditi ovu situaciju u kojoj trenutno živimo. Naravno da se može to i na druge načine, osobito kad je riječ o bliskim članovima obitelji. Evo, ja s vama komuniciram sada i u vašem sam studiju, ali povezan sa mnogim koji vas slušaju preko telefona. To je također jedan od načina na koji osobito obitelj mora trajno biti u kontaktu sa svojim starijim osobama. S druge strane, pokrenuli smo i kako se nalazimo inače u ciklusu Hrvatske biskupske konferencije koji u središtu se stavio starije osobe, pripremili smo katehetski materijal Osmišljena starost kojim želimo pomoći starijim osobama, ali i drugima, osobito članovima obitelji koji imaju starije osobe, u ponovnom otkrivanju i lakšem ispunjavanju poslanja starijih osoba i razumijevanju uloge starijih osoba u društvu, kao i djedova i baka u obitelji. Evo, to su te dvije inicijative. Naravno, koristimo i različite načine kako bismo mogli doći do starijih osoba, pa jedan od načina je i Hrvatski katolički radio koji će 1. i 4. utorka u mjesecu 21 sat od 6. listopada imati emisije i kateheze kojima ćemo pokušati se približiti starijim osobama i na neki način im pomoć prije svega razumjeti sebe i prihvatiti svoju ulogu, novo stanje u kojem se nalaze i osjetiti ono što mi u poruci kažemo, da je starost i dugovječnost blagoslov, da je to vrijeme mudrosti, nove plodnosti i da je lijepo biti star. Evo, upravo stariji vjernici, da, nekako možemo reći, čine većinu u crkvama na našim liturgijskim slavljima, ali rijetko se nekako spominje možda taj pastoral starijih osoba. Evo, iako je bilo i apela i sa strane Pape Franje i jednog dikasterija, upravo da im se pokaže jedna socijalna blizina u ovim danima. Pa zanima me još malo da konkretnije kažete u ovoj aktualnoj situaciji koliko evo crkva čini da bi im pružila starijim osobama podršku, pomoć, blizinu. Vjerujem da evo i kroz vaš biskupijski Caritas koji je nedavno proslavio 30 godina djelovanja je ta pomoć vidljiva i prisutna. To se čini na različite načine i teško je sad ulaziti u konkretne stvari koje se čine, ali evo i sama činjenica da mi u Hrvatskoj i kroz vijeće Hrvatske biskupske konferencije za život i obitelj se posljednjih godina intenzivno bavimo upravo pitanjem starijih osoba i njihovog dostojanstva, njihovog položaja u crkvi i u društvu, da smo cijeli jedan ciklus trogodišnji upravo toj temi posvetili pokušavajući potaknuti i motivirati i pastoralne djelatnike i druge da tu temu hvate kao važnu temu. Trebao je biti susret hrvatskih katoličkih obitelji na temu djedova i baka, nažalost, i starijih osoba. Nažalost, zbog ove situacije to se nije dogodilo, ali uz to nekako što nam pokušava ponovno probudi svijest prije svega starijim osobama o njihovom dostojanstvu, ali i nama o njihovoj važnosti i njihovoj ulozi,
Kroz sve to se naravno da događaju i male konkretne stvari, mali poticaj i pomoći na različitim razinama, ne znam, kroz pomoć u domaćinstvu starijih osoba, starijim osobama, osobito onima koji su u samačkim domaćinstvima, do asistenciju i pomoć u staračkim domovima. Nažalost, i to je jedan od problema koji imamo sada zbog pitanja COVID-a, je vrlo teško organizirati pastoral starijih osoba u samim ustanovama u kojima žive. A s druge strane, vi ste spomenuli da su starije osobe najbrojnije osobe koje popunjavaju naše crkve. Ova kriza s COVID-om je upravo izazvala to da baš su oni pozvani koliko je moguće manje dolaziti u crkvu, jer su ugroženi i želimo ih na taj način sačuvati, pa smo zbog njih, prije svega zbog njih, organizirali različite prijenose video, prijenose misa, na neki način dođemo do svake starije osobe. I to što je u ovom trenutku i u ovoj situaciji ne mogu imati na onaj fizički način osobno, pokušavamo im prenijeti i približiti na druge načine. Mislim da je to sve nešto što se može staviti u tu kategoriju što crkva čini. A da se može uvijek više, može se, osobito kad su u pitanju oni koji su osamljeni starci u staračkim domaćinstvima, gdje bi župne zajednice doista trebale malo više povesti računa kako im pomoći da na dostojanstven način mogu živjeti tu svoju starost. A to se doista može jedino kroz tu organizaciju na toj najnižoj razini. Svrha se to može potaknuti, ali konkretno to može napraviti samo čovjek koji može doći u njihove domove. Pa ja pozivam župe da pronađu starije osamljene osobe koje su potrebne, nekad ničeg drugog nego li čašice razgovora, da pronađu takve osobe i da im to što im treba ponude. Hvala vam puno, biskupe Uzeniću, na uključenju u naše argumente. Evo, bit će upravo o tome riječi u nastavku naše emisije, kako svrha, kako na terenu odgovoriti na te potrebe starijih. Gospođo Vidović, evo, očito je, čuli smo neke probleme koje možda iz crkvene perspektive su ovdje prisutni, ali vjerujem da se i vama kao pučkoj pravobraniteljici su u posljednjim mjesecima, posebice tijekom lockdowna, javljali starije osobe. Pa koji su bili ti izazovi i problemi? Govorilo se o nemogućnosti podizanja mirovine, o nemogućnosti posjeta, no što je nekako isplivao kao najveći problem u ovim posljednjim mjesecima? Da, zaista, osobe starije životne dobi jesu vjerojatno najranjivija skupina kada govorimo o COVID-u. I upravo zato i u zdravstvenom smislu, oni koji su bili smješteni u domovima socijalne skrbi su bili pod posebnom pažnjom, s punim pravom. Ali ne smijemo zaboraviti da je samo između 2-3% osoba starije životne dobi u Hrvatskoj na nekom obliku smještaja. Svi ostali žive u svojim obiteljima ili sami, nažalost. I da je među njima i dalje jako veliko siromaštvo, što također uvelike utječe na to kako žive, kako se mogu uopće nositi s bolesti, koje su im usluge dostupne, kako si sami mogu pomoći. Mi smo primali desetke pritužbi cijelo ovo vrijeme, naravno i uvelike tijekom samog lockdowna, i od osoba starije životne dobi, ali i od članova njihovih obitelji. I bilo je među njima nekih izuzetno potresnih. Javile su nam se dvije sestre čiji umirući otac je bio u domu i one nisu nikako mogle dobiti dozvolu da se dođu s njima prostiti. Te dvije gospođe su iznajmile građevinsku dizalicu koja ih je digla do prozora kako bi mogle vidjeti oca u domu. Ono na što smo mi tada apelirali i u tom konkretnom slučaju, ali i općenito, dakle, ne smijemo zaboraviti da ono što znamo o COVID-u sad nije isto onome što smo znali u trećem mjesecu i da puno više toga ipak nam je dostupno i da su se mjere koje su tada bile izuzetno stroge, ja bih rekla u nekoj mjeri i s pravom u strahu od zaštite, ipak su se puno su fleksibilnije sada. Međutim, i u tom svojevrsnom opuštanju je također bilo
zaista različitih situacija, pa su domovi organizirali mogućnost posjeta korisnicima samo vani, na dvorištu. Ali nemaju svi domovi dvorište, jer to nije obaveza, pa je iz toga bilo problema. Neki su omogućavali samo vikendom, što je nekima bilo premalo, neki su omogućavali samo u tjednu, zbog čega su članovi obitelji morali uzimati godišnji odmor da bi mogli posjetiti svoju stariju osobu koja je u domu. Ono što je u ovom trenutku, ja mislim, jako važno je da osobe koje su sada na smještaju, da taj pristup njihovoj skrbi i dobrobiti, mogućnosti kontakta, jako je lijepo to biskup rekao, fizička distanca, ne socijalna distanca, mislim da je izuzetno važno za te osobe starije životne dobi, za naše bake i djedove, da imaju kontakt sa nekako vanjskim svijetom, da ta pravila koja su sada budu toliko fleksibilna da odgovaraju konkretnoj situaciji, da to ne bude recept jedan za sve, pa mora biti u cijeloj Hrvatskoj ili čak u cijeloj županiji ili čak u cijelom gradu, nego da se to ipak omogući takav jedan fleksibilan pristup u kojem, ako je netko na samrti, onda najbliži član obitelji zaista treba imati mogućnost i priliku posjetiti ga. S druge strane, svi ovi naši stariji sugrađani i članovi obitelji koji žive sami u svojim domovima, ne zaboravimo da je stopa rizika od siromaštva za samačka kućanstva starije od 65 godina gotovo 50%. Dakle, svaki drugi živi u siromaštvu. U situaciji u kojoj je ograničeno kretanje, čak u smislu da ne smiješ izaći svog stana, ali da ne smiješ napustiti područje općine ili županije, nema svaka općina bankomat. Izuzetno im je bilo teško i oko toga smo dobivali pritužbe, pratili smo to. Dakle, u nabavku namirnica, nisu svi jednako uključeni. Organizacija usluga, recimo fizioterapeuta, koja je također zapravo onemogućena, pogotovo u onom prvom lockdownu bila. Dakle, sve te usluge koje trebaju omogućiti dostojanstven život, koje su i u redovnim situacijama zapravo jako otežene mnogim starim osobama iz različitih razloga, sada su bile još zapravo na jednoj puno većoj razini. Čujmo evo kako je to bilo na terenu u konkretnom domu, jednom od većih u gradu Zagrebu, u domu Centar. Nekako je dojam da se u domove za starije i nemoćne uvukla nekakav strah, nemir, posebno zbog toga jer su to ranjive skupine. Evo i u vašem domu je bilo u srpnju jedan slučaj, moglo se čitati o tome u javnosti, gdje su djelatnici vašeg doma bili zaraženi. Pa evo, kako se vi kao ravnateljica doma koji ima i više lokacija nosite s tom situacijom? Je li strah prisutan među vašim korisnicima? Pa ne samo da je prisutan među korisnicima, strah je naravno prisutan i među djelatnicima, kao što je općenito u društvu prisutan strah od epidemije, odnosno od oboljevanja od ove nepoznate bolesti. Mi smo već mjesecima zapravo u posebnom režimu života i svi smo usmjereni na to da olakšamo zapravo cijelu ovu situaciju našim korisnicima. To je veliki izazov za sve koji rade u domovima, jer je odgovornost zapravo na nama i ako bolest prodre u bolnicu, u dom, vidjeli smo već u medijima zapravo kako javnost reagira i kako se zapravo svi pitaju kako je to moguće, a moguće je. Mi smo imali dvije situacije, u jednom i u drugom našem objektu. Na sreću nitko od naših korisnika nije obolio. I naravno, mi ipak vjerujemo da je to i zbog toga što smo se mi čitavo ovo vrijeme strogo pridržavali onih mjera koje su propisane, prvenstveno mjera korištenja zaštitnih sredstava, dakle maski, dezinfekcijskih sredstava i čišćenja prostora u smislu da se ne bi nešto prenijelo našim korisnicima. Koliko je to evo utjecalo na kvalitetu života samih starijih osoba u vašem domu? Rekli ste, primarno je zaštititi zdravlje, da ne prodre virus, ali evo, bile su onemogućene i neke usluge i posjete. Često se govori evo i o djeci koja se
nije moglo posjećivati u bolnicama, da se dozvoljavalo samo 15 minuta, a manje je bilo riječi o tome kako se ostvaruju te posjete u domovima, iako one, trebamo reći, nisu potpuno zabranjene u ovom trenutku. Pa gledajte, mi smo zapravo dobivali preporuke, odnosno upute, koje smo naravno morali prilagoditi i potrebama naših korisnika i našim mogućnostima. Tako da na početku je biskup spominjao je li tu alternativnu skrb robota u ovoj kategoriji korisnika. Mi smo daleko od toga. Da, ne samo čak tehnički da smo daleko od toga, nego mi se ne čini to poželjnim, jer naše iskustva pokazuju zapravo da bez empatije stručnjaka, odnosno djelatnika koji rade u domovima prema toj populaciji, prema korisnicima, nema kvalitetne skrbi. Vi možete imati savršene tehničke i medicinske uvjete, ali ako nemate osobu koja će imati razumijevanja, koja će poslušati, koja će uspostaviti video vezu sa članom obitelji, makar taj korisnik i nije u mogućnosti komunicirati, ali da se taj nekakav odnos ili uvid u sam prostor u kojem on je ostvari i dobije, to je već veliki pomak naprijed. Gospođa Vidović je spomenula ovaj slučaj sa iznajmljivanjem dizalice da bi bili prisutni. Nekako se govorilo uvijek, evo i gospodin biskup je rekao, prijenos videa putem videa, ali treba reći, naši stariji osobe nisu baš pismeni u tom području digitalne tehnologije, možda toliko koliko bi mi htjeli, i govorilo se i o uspostavljanju video poziva, korištenju digitalne tehnologije. Pa koliko u vašem domu je prisutna ta dimenzija, koliko članovi obitelji kontaktiraju vaše korisnike upravo tim putem? Oni korisnici koji mogu sami uspostavljati kontakte i obučeni su i opremljeni da to mogu činiti, oni to čine redovito, a oni korisnici koji se ne služe tim tehnologijama imaju mogućnost tog kontakta od samog početka uz posredovanje naših socijalnih radnika i našeg osoblja na odjelu. Tako da smo mi to razumjeli da je to jako važno već u samom početku, jednako kao što smo razumjeli da je važno i za našeg korisnika koji je na samrti, a i za članove njegove obitelji omogućiti ipak taj neposredni kontakt. Znači, vi ste to omogućavali u vašem domu? Mi smo to omogućavali. Dakle, u dogovoru stručni tim je procjenjivao, naša glavna sestra, naše medicinsko osoblje zajedno sa socijalnim radnicima, mi smo procjenjivali i tražili način zapravo da se to i realizira, ali da naravno pod uvjetom da ne ugrozimo sigurnost, odnosno zdravlje drugih korisnika. Znači, važna je ta fleksibilnost što smo čuli, ne sad propisivati mjere možda. Da. Naravno, preporuke su poželjne, ali treba vidjeti na terenu. Gospođo Duškić-Sertić, vjerujem da i vi u vašem psihoterapeutskom radu ste se ovih posljednjih mjeseci susretali s osobama koje su u strahu, koje traže pomoć. Pa evo, kako umiriti možda starije osobe koje su u Zagrebu, treba reći, još se suočili s pitanjem potresa uz ovu pandemiju? Dakle, imala sam nekoliko starih osoba koje su dolazile prije korone i prije potresa u obiteljsko savjetovalište i obično je to bilo zbog tih obiteljskih odnosa, relacijskih odnosa, relacije u obitelji. Sada zbog straha, nesigurnosti, izolacije ne mogu dolaziti, ali zovu, i ono što im je potrebno je riječ utjehe, prihvaćanja, ljubavi. Primijetila sam da starije osobe koji žive sa članovima svoje obitelji, gdje su već bili narušeni odnosi, sada su se još više narušili. Jer imaju visoka očekivanja jedni od drugih, koje se naravno ne mogu niti ostvariti, ispuniti njihove potrebe, i dolazi do napetosti. Tada se starija osoba počne povlačiti. Najčešće se događa ta bezvoljnost. Jedini susret sa izvanjskim svijetom je televizija. Kako je loša komunikacija, dakle tu nema nekakvih odnosa, strah od smrti izrazito prisutan. I onda oni zovu upravo s tom potrebom da ih se čuje. Ja sam inače duhovni asistent u obiteljskom savjetovalištu Caritas Zagrebačke nadbiskupije i imaju potrebu tim nekakvim svojim duhovnim pitanjima razgovarati. I u toj temi kada tematiziramo
I taj strah od smrti, što će se dogoditi, loši su mi odnosi tu, puna sam gorčine, bijesa, nerazumijevanja, a svjesna sam, tu je i bolest, jer oni većinom imaju nekakve svoje kronične bolesti, strah od moguće zaraze, što će se dogoditi. Onda ja često uzmem sliku malog djeteta, kažem kad dijete zaspi u dnevnom boravku s roditeljima, onda u jednom momentu tata ili mama uzmu to dijete i prenesu u krevetić u sobu gdje to dijete spava. Tako je taj prijelaz iz ovog života, onaj drugi život za koji vjerujemo da je puno bolji. I njima to daje snagu da prihvate taj trenutak koji će svakako doći. I onda im to daje snagu da mogu oprostiti članovima svoje obitelji. Imam jedan divan primjer gdje je jedan mladi čovjek iz Zagreba napustio posao, doduše snašao se, našao novi posao u Slavoniji i odlučio baš zbog i covida i potresa gdje se on sam preispitivao o svojim odnosima, odlučio je napustiti Zagreb, otići u Slavoniju i posvetiti se svojim roditeljima. Biti uz njih jer oni su starije životne dobi, imaju izvjesnih poteškoća oko snalaženja, ipak žive u jednom manjem mjestu. Kao što je pravobraniteljica rekla da nisu dostupni svugdje bankomati, niti su usluge kao što su nama u Zagrebu, pa nam je teško to uopće razumjeti kako je negdje drugdje. Dobro, ali to je rijedak slučaj. Više smo svjedočili iseljavanju mladih koji su ostavljali točno starije osobe same. Evo, čuli smo, malo ih je u institucionalnoj skrbi ili smještaju. Ali evo jedan komentar našeg slušatelja ili slušateljice, kaže: starim ljudima od svih potreba je najveći lijek respekt u komunikaciji. Ta pažnja je najvažnija. Kada se komunicira, sve se ostalo posloži samo. To je upravo ta tema koju ste vi otvorili, međugeneracijski dijalog i suradnja, koja je vječna tema, ne sad samo u ovoj situaciji COVID-a. Inače imamo problema, svi imamo problema s komunikacijom. I zbog užurbanosti života, i zbog nekakvog komoditeta i ono što sebi dajem za pravo da ja svako mogu reći što ga ide, stvara se problem u komuniciranju, iznošenju informacije koju ta druga osoba može čuti. Obično je to nekako napadački. Ja mogu razumjeti, ljudi dođu umorni s posla, imaju sami osobnih svojih problema i tu je onda starija osoba koja iziskuje pažnju i ljubav i razumijevanje. I često mi mlađi možda ne razumijemo potrebe starih. Nerijetko su stari izolirani kako objektivno, tako i subjektivno se počnu uvlačiti u sebe. Oni sami ne mogu komunicirati jer njihova potreba za respektom, za poštovanjem nije zadovoljena. Od njihove djece, od njihove unučadi ili šire obitelji. I zato je potrebno, ja apeliram na članove obitelji da imaju više sluha za svoje starije, jer itekako mi od starijih možemo naučiti njihovu mudrost i pogreške koje su oni prošli, da to mi ne činimo, a čini mi se da se uvijek vraćamo na isto. Jela Mikulić nam piše: blago obiteljima gdje se od početka živi savjesno i sveto, gdje se poštuje svaki član obitelji, gdje se ne dopušta manipulacija. Zbog te manipulacije izgubljeni su i stari i mladi. Upravo sam to htio pitati gospođo Vidović. Često se evo starijima nekako onemogućava da odlučuju o vlastitom životu, želi ga provesti u obitelji, u domu. Pa evo, na koji način zaštiti ta njihova prava? Sigurno su ona još sad bila ugroženija, kao što smo čuli, u ovo vrijeme pandemije. Da, COVID je ozbiljna bolest koja posebno teško pogađa osobe starije životne dobi. I radi toga ih je jako važno, dakle, osigurati mjere kojim će se njihovo zdravlje zaštititi. Pritom, dostojanstvo je, ja se usuđujem reći, jednako važno. Dostojanstvo iz perspektive člana obitelji, susjeda, pružatelja usluga u domu socijalne skrbi ili saborskog zastupnika. Svi jer bilo je izjava kojima smo svjedočili koje su umanjivale upravo to dostojanstvo starih osoba. Da, i svi smo pozvani zaista poštovati to dostojanstvo. Njihove odluke, osobe starije životne dobi, nekad su te usporedbe korisne i nužne, ali osobe starije životne dobi nisu mala djeca kojima su potrebni skrbnici. Ako su im potrebni, tada ih vjerojatno imaju u tim situacijama, ali ne možemo to uzeti kao pravilo. To su osobe koje moraju moći odlučivati o svom životu, o svojoj svakodnevici, i koje, ja se nadam, sve više ipak jesu informirani i o svojim pravima i o tome kako ta prava zaštititi.
ja koristim naravno svaku priliku, pa i ovu, pozvati svakoga ko misli da su mu prava prekršena, da se obrati tijelima koja su ih dužna štititi, uključujući i meni i mojoj instituciji. Mi imamo područne urede u Osijeku, Rijeci i Splitu, dakle nismo samo u Zagrebu, želimo biti dostupniji, ali naravno i poštanska adresa i internet i telefon, na koje god načine možemo, mi zaista trudimo se u svakom pojedinom slučaju i velika većina njih zapravo nisu nešto što je poznato u medijima, dakle to su ljudi sa svojim teškim osobnim životnim problemima i ozbiljnim kršenjima prava u kojima se često zaista može pomoći. E, to želim pitati. Evo, neko se nađe u takvoj situaciji, javi se vama, naravno vi po službenoj dužnosti, a zato jer želite dobrobit takvoj osobi, upućujete nekakvu predstavku prema službenim tijelima, ministarstvima, da. I takvih je bilo u ovo vrijeme. Što konkretno nakon toga? Dobijete odgovor, da li postoji neko obeštećenje koje naravno ne može zadovoljiti kršenje nekog prava, i da li se onda možda i u nekakvim razmišljanjima o budućim zakonima implementiraju te situacije? Dakle, konkretno, to su dvije razine. I ne govorimo o obeštećenjima, nego se nadamo da ćemo u konkretnoj, ali i u drugim sličnim situacijama promijeniti praksu, a gdje je potrebno i pravilo, odnosno zakon ili pravilnik. Dakle, u pojedinačnom slučaju kad nam se obrati neki građanin i kaže meni su onemogućeni posjeti, nema nikakvog razloga zašto ja ne bi mogao vidjeti svoju kćer, a primjerice medicinska sestra koja o meni domu brine normalno živi kad izađe van iz doma. Jel? U svim normalnim socijalnim kontaktima ja meni kćer ne može doći. Mi dakle tada u konkretnoj situaciji se obraćamo domu, pitamo zašto, o čemu se radi, dajemo preporuku i jednako tako i ministarstvo. Međutim, na temelju te situacije, takvih ima naravno puno više, pokušavamo promijeniti to za sve, dakle i za one koji nam ne pišu, ali da ministarstvo vidi da tu postoji određena situacija koju možda treba fleksibilnije riješiti ili na širi način ili... U konkretnoj situaciji, dakle, mi dajemo preporuku i zaista su brojne situacije u kojima naravno i uspijevamo. Pa ja vjerujem da i sama ta fleksibilizacija mjera i pravila koja jesu bila mijenjana tijekom vremena su između ostalog i pod utjecajima naših preporuka i pritužba koje smo mi dobivali, kojima smo mogli te neke konkretne situacije donositeljima odluka prikazati kako bi zaista... promijenili ono što nije bilo dovoljno dobro ili adekvatno, a bilo je na snazi, evo, iz straha kojeg smo spominjali ranije, iz onog prvog velikog neznanja i brige. Dakle, nema sumnje da sve odluke koje su se donosile s najboljom namjerom i s tim da zaštitimo. I s vremenom smo učili i unaprjeđivali situaciju. I opet ću se vratiti na dostojanstvo, i u komunikaciji, ali i u pogledu na sam život. Je li to robot možda u nekim ultra razvijenim situacijama koje su zaista daleko, ja bih rekla, od realnosti velike većine naših starijih sugrađana. Važnost socijalnog kontakta, važnost makar direktnog pogleda, ako to ne može biti zagrljaj, važnost tog dostojanstvenog kontakta i komunikacije koja onda neće biti zdizalice i kroz prozor da bi vidjeli nekog na krevetu. To sasvim sigurno može biti preko nekakve video veze. Ja vjerujem da često može biti i uživo, držeći se svih mjera i preporuka. Ja ću iskoristiti ovu priliku i reći svima, molim vas, nosite maske. Kad god je moguće, u svakoj prilici nosite maske. Što nas više nosi maske, to smo svi zajedno sigurniji. I u međusobnom odnosu, ali pogotovo u odnosu idemo s našim starima. Idemo polako prema kraju emisije, još ćemo odgovoriti na par pitanja. Evo, gospođa Đurđica Nukić kaže, a što je sa starima koji su u stambenim zajednicama? Hoćete kratko vi možda to prokomentirati, jeste li imali takve reakcije, pitanja, upite? Nisam razumjela na koje stambene zajednice se odnosi, vjerojatno na obiteljske domove ili neke manje ustanove, odnosno zajednice, jeli, gdje je smješten manji broj ljudi. Međutim, pristup bi trebao biti isti za sve i skrb bi trebala biti ista za sve osobe starije životne dobi. Ja moram reći da dom u kojem ja radim na određeni način i različite usluge pruža za oko 200
korisnika naših usluga, korisnika koji žive u svojim vlastitim domovima. I to je ono što se na početku spominjalo. Jeli? Ovi korisnici koji su u ustanovi, mi za njih organiziramo različite sadržaje i nastojimo da oni budu uključeni. Dakle, nismo ih ostavili u njihovim sobama da sjede sami i gledaju televiziju. A ono što se pokazalo kao jako dobro jest da ih mi informiramo o stanju u kući. Tako da zapravo od početka prakticiramo ući u, recimo, prostor blagovaone ili u neki prostor gdje ih može biti na jednom mjestu nešto više i prenijeti informacije o trenutnom stanju u kući u kojoj jesu, jer je to onda njima garancija da su oni dobro zbrinuti i da da se ne trebaju bojati. I još, još jedna stvar, dakle, individualizirati taj pristup. Ako je u pitanju taj novac sa bankomata, mi smo uvijek pronašli način kako ćemo to riješiti, tako da zapravo sami korisnici nam daju dobre povratne informacije o našem odnosu i brizi o njima. Danas slavimo taj Međunarodni dan starih osoba, znamo da je ranijih godina bio i gerontološki tulum i mnoge druge aktivnosti. To ove godine neće biti moguće. Znam da je u vašem domu prije nekoliko dana, tjedana, bila jedna humanitarna udruga koja je organizirala koncert u dvorištu i vaši korisnici su ga pratili preko balkona, ali možete reći kako ćete vi onda obilježiti današnji dan? Pa gledajte, već mjesecima mi organiziramo razne oblike, razne aktivnosti u koje će biti uključeni korisnici, a da zapravo budu sigurni od epidemije. Puno toga radimo, od tijelo vježbi na balkonima, glazbenih nekakvih radionica i koje čega. Danas ćemo naravno isto tako imati u našim različitim prostorima, jer ih ne možemo sve staviti zajedno još uvijek zbog mjera, ali i koristeći naše dvorište i koristeći unutarnje prostore imat ćemo različite aktivnosti. Najprije čestitku svim osobama starije životne dobi koje i evo i ovim putem upućujem, a posebno naravno korisnicima Doma za starije osobe Centar povodom Međunarodnog dana starijih osoba, gdje ćemo ipak u jednom veselju i druženju obilježiti taj dan. I sigurna sam da iz toga neće proizaći nikakav rizik za bolest. Jelena Farkaš kaže, udomiteljica sam starijih i nemoćnih, jako nam nedostaje posjeta svećenika za ispovjedi, dođu dati bolesničko pomazanje, članovi obitelji su zaboravili na njih da postoje. Gospođo Dučki-Sertić, evo, stariji ljudi se često nekako možda i sami izoliraju i zbog svoje možda materijalne situacije i drugih izazova s kojima se suočavaju, a ova situacija ih je još dodatno pogoršala tu situaciju, pa recite, evo, koliko je taj blagotvorni učinak duhovnosti može biti na njih? Izuzetno, izuzetno je to važno i izuzetno im to može biti unutarnji resurs da se nosi sa postojećom situacijom u kojoj se nalaze, ali da se i otvore prema članovima svoje obitelji. Ja potičem starije osobe da naravno kontaktiraju preko svojih mlađih, doći nekako moći doći do svećenika. Izuzetno je važna i ta sakramentalna ispovijed, ali isto tako ako to nije moguće, potičem kad se čujem telefonski sa starijim osobama da ako imaju potrebu ispovijediti se, to mogu unutar svoje sobe, u svoje četiri zida pred Bogom. Često radimo na psalmu 23, tamo gdje piše da mi dolinom smrti proći, zla se ne bojim. To im je takva snaga. Oni su to sigurno 1000 puta pročitali, ali kad to zajedno prolazimo, kad si osvijeste što to zapravo znači, to im da poleti snagu i pune su one same elana i volje. Izrazito je prisutna ta bezvoljnost kod starijih osoba, pogotovo oni koji se boje, čak se boji za svoje mlađe članove obitelji. Taj strah je nekako ušao u sve pore ljudskog bića. Zato možemo evo i pozvati, budući da je pravobraniteljica rekla, ako se krše njihova prava da se jave u njihove urede, ali ako imaju psihološku ili duhovnu potrebu, tako, Hrvatska javiti obiteljska savjetovališta djeluju u svim hrvatskim nadbiskupijama. Imamo crkvena savjetovališta diljem Hrvatske, mogu se obratiti telefonski, mi stojimo na usluzi, naravno ćemo razgovarati, biti podrška ako potrebno, i skupa moliti i čuti njihovu tužnu priču, i to je ono što zapravo njih čini sretnim. I na taj način zapravo
mi potičemo produbljivanje tog dostojanstva djeteta Božjeg u njima samima. Evo još rečenica za kraj, htjeli ste nešto reagirati? Da, na samom smo kada kraju. Je riječ bila o obiteljskim domovima i možda stambenim zajednicama, moja asocijacija je bila povjerenje je dobro, kontrola je bolja. Ne zaboravimo da su to teški uvjeti. Nedavno je opet bila tragična situacija. Nužne su zakonske izmjene, puno veće kontrole smještajnih kapaciteta, pogotovo obiteljskih domova, tamo gdje naši stari članovi obitelji žive i naravno sa tim nekakvim posebnom porukom uz važnost čuvanja dostojanstva osoba starije životne dobi. Više u svakoj situaciji. Prilike govoriti o tim temama, danas smo više htjeli se dotaknuti ove situacije s COVID-om i rastuće izolacije, usamljenosti koja raste zbog te situacije. Hvala vam, drage gošće, na sudjelovanju u emisiji. S nama su danas bili gospođa Lora Vidović, Štefica Karačić i Anita Dučkić-Sertić, a telefonski smo uključili biskupa Matu Uzinića. Ja sam Ivan Tašev, budite s nama ponovno u Argumentima u ponedjeljak, kada će s vama biti kolegica Tanja Maleš. Lijep vam pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.